I ove srede najavljujemo nacionalni festival oglašavanja Ideja X koja će se ove godine održati 11. i 12. svibnja u Umagu. Današnji gost u studiju 24 sata televizije je Nikola Žinić, predsjednik ovogodišnjeg žirija Nagrade X. Dobar dan, dobrodošao Nikola. Prije nego što krenemo s našim razgovorom, pogledat ćemo jedan prilog koji govori o samom natjecanju za nagradu Ideja X. U sklopu ovogodišnjeg nacionalnog festivala oglašavanja Ideja X dodjeljivat će se nekoliko nagrada. Među njima je i nagrada X za klasično oglašavanje putem radija, televizije, billboard ili jumbo plakata. Članica žirija za nagradu X, Ana Lozica, kaže kako se dobre ideje i radovi na neki način uvijek istaknu. Uvijek dobre ideje isplivaju, iskristaliziraju se, jednostavno budu prepoznate, tako da sam sigurna da ćemo i mi u radovima koje ćemo žirirati prepoznati ideje koje će i nas koji smo zapravo u tome svaki dan inspirirati, koje će biti inovativne i koje će nas zapravo oduševiti svojom originalnošću. Sudionicima je dakle jedini imperativ da budu kreativni i originalni. Ana kaže kako ona kao copywriter u osmišljavanju kreativnih koncepata inspiraciju pronalazi u različitim stvarima. Inspirira me sve, a opet ništa konkretno. Kao i svi copywriteri imam jako puno interesa, sve me zanima. Volim, čitati, slušati glazbu, gledati filmove, suvremenu umjetnost. Prema Aninom mišljenju bitno je priznanje struke kao i tržišni uspjeh. Kvalitetne i dobre kampanje zapravo imaju priznanje i kod struke, zapravo i na tržištu. Dakle, ljudi prepoznaju, a isto tako i struka ono što je dobro, kvalitetno i što vrijedi. Među kriterijima za odabir najboljih radova su izvorna ideja, tržišno utemeljena kreativnost i specifičnost komunikacijskog kanala. Rok za prijavu je 30. travnja, stoga požurite jer Ideja X može vam otvoriti mnoga vrata. U studiju 24 sata televizije nalazi se Nikola Žinić, član dizajnerskog dvojca Bruketa Žinić i član žirija ovogodišnje Ideje X. Čekajte pune ruke posla. Da, ove godine me pripala čast da budem predsjednik žirija. To je drugi festival i u dobrim smo pripremama i zbilja nas čeka puno posla, čekamo dosta radova. Evo upravo sam htjela reći da se još rokovi traju, znači još se ljudi mogu prijaviti na natječaj. Do 30.4. je zapravo to je zadnji rok kada dolaze radove. I jako je puno kategorija u stvari. Pa ima nekoliko osnovnih kategorija, znači to su kategorije hrane, pića, promet, telekomunikacije, znači po tim nekim su razvrstani, ali ima još i dodatnih kategorija u kojima se dodjeljuje nagrada, to je kategorija kao najinspirativnija ideja, kao najbolja upotreba medija, kao najbolja upotreba novih medija, tako da ima dosta kategorija koje se dodjeljuje nagrade. Postoje određeni kriteriji po kojim će se odlučivati, ali što će tebe najviše voditi u tom odlučivanju? Pa ono što ja volim reći, ljepota ovog festivala i ovog koncepta festivala koji je malo drugačiji nego što se to inače radi u svijetu, radilo do nas, je zapravo da tražimo ideju, zapravo da slavimo i ocjenjujemo ideju. Ja uvijek volim reći da tražim ideju koja ima takozvani akse efekt ili ga ovdje zovemo kao neki X efekt. To je ta ideja koja se istakne. Naravno, ta ideja mora biti originalna, mora biti u kontekstu u kojem je nastala, aplikativna, mora odgovarati mediji, znači ima jako puno tu parametara koji ovise, ali ta ideja se uvijek prepozna bez problema, osjeti se. Ti si sam dobivao brojne nagrade, odnosno dvojac Bruketa Žinić, kako to izgleda kad dobiješ nagradu, koliko je to stimulacija za daljnji posao u stvari na neki način? Pa kao prvo podignuti malo ego, to je dobro zato što nakon sate i sate provedenih rada, razmišljanja o nekoj sobi, cijelo vrijeme se preispituješ i nikad nisi zadovoljan na kraju dana. Čak i kad dođe tako neka nagrada, zapravo taj trenutak ispuni taj neki tvoj ego na kraju dana, ali opet drugi dan sjedneš i moraš raditi na novoj ideji. Drugi deadline čeka. Da, drugi deadline čeka, tako da ali godina, nama je to na neki način, mi volimo slati radove na razne festivale, na taj način preispitujemo sami sebe i gledamo gdje smo u tom nekom kontekstu, svjetskom kontekstu sa našim idejama. Koliko je to značajno na početku same karijere, kad se krene tek raditi ovaj posao? Pa to je jako, nama je to jako pomoglo, jer, kažem, stalno smo se htjeli provjeravati da vidimo gdje se nalazimo u tom nekom svjetskom okruženju
i kroz to su ljudi čuli za nas i na taj način smo sebi davali neku potvrdu zapravo da radimo dobre stvari. Kažem, diže samopouzdanje, to je zapravo ono najvažnije. Kako je tvoje mišljenje inače o oglašavanju u Hrvatskoj? Na kojoj je on razini? Pa mislim da pomaci se događaju. Ova kriza koja već nekoliko godina nas drma je zapravo otvorila jedan prostor gdje su zapravo neke puno inovativnije ideje došle do izražaja i to kriza donosi, znači za puno manje novaca može biti puno kreativniji, ali ipak na neki način stječem dojam i žao mi da neki poznati hrvatski brendovi, veliki brendovi nisu imali dovoljno hrabrosti ući malo hrabrije u komunikaciju, nego su ušli na neki način sigurnije i mislili su da će to donesti neku sigurnost. O komu govorimo? Kad govorimo o brendovima, koji bi to bili prepoznatljivi na hrvatski? Pa ne bi sad govorio o brendovima, ali mislim da će se prepoznati, o tome to stalno imamo rasprave, kada radimo tako nešto. Zapravo u krizi je, zapravo treba riskirati. Sigurno, ako ideš sa sigurnim stvarima riskiraš. Kada ideš sa puno rizičnom komunikacijom, efekt može biti puno jači, što je na neki način i prošle godine pokazao EFI natjecanje, znači to je nagrada koja se dodijeli učinkovitim kampanjama. Kad se napravi presjek nagrađenih radova, možemo vidjeti da su to radovi koji su bili sa puno manjim budžetima, zapravo i puno kreativnije su komunicirali. I mislim da tu neki brendovi su propustili šansu, a neki brendovi su to i znali iskoristiti. Kako je to na međunarodnom tržištu? Pratimo seriju Momci s Madisona, pa malo se vraćamo u te 50-te. Interesantno je pratiti kako se to oglašavanje razvijalo kroz povijest u stvari na neki način. Pa vani su jako, znači unazad nekoliko godina jako puno koriste nove tehnologije, znači komuniciraju online, jako puno budžeta koji su ulazili u zakup medija, danas ulaze u produkciju za ajmo reći, neke online stvari. Nekako medijima, brendovima je danas omogućeno da stvaraju svoj medijski kanal i oni to jako lijepo vani koriste. Dovoljno je da samo otvoriš neki link, neki sajt ili staviš nešto na YouTube, to je tvoj kanal komunikacije i to veliki brendovi to jako dobro koriste. Još uvijek se koriste i klasičnim kanalima, ali je veliki dio kolača medijskog zapravo odlazi u online komunikaciju. I to zaista radi predivne stvari. Znači Hrvatska još malo kaska za tim međunarodnim načinom. Pa idemo malo po malo. Mi smo malo tržište, ne možemo mi sad tu očekivati da će to odmah krenuti. Ali ima primjera da zapravo smo već počeli koristiti te medije sve više i više. I reci mi za kraj, zakonska regulativa u oglašavačkom poslu, kako se to tebi čini i da li je to dovoljno dobro u Hrvatskoj napravljeno? Pa ja mislim da je ona napravljena dovoljno dobra, samo što instrumenti kontrole još uvijek ne funkcioniraju onako kao što bi trebali funkcionirati. Mislim, regulativa postoji, ona je kvalitetno napravljena, ona se zapravo mora svako malo... Evropski, što bi rekli. Da, što bi rekao svjetski. Mora se svako malo preispitivati i korigirati zato što tržište jako brzo napreduje i neke stvari relativno brzo zastarijevaju. Kažemo, komunikacija brendova je ko voda, ona će uvijek naći neku pukotinu kroz koju će proći da dođe do potrošača i zato služi regulativa da na neki način drži tu prvu liniju obrane. Ali samo je stvar u načinu provođenja toga, znači instrumentima koji to provode i na neki način sankcioniraju oni koji to prekrše. Nikola, hvala ti lijepo na gostovanje. Možemo samo još pozvati mlade dizajnere i mlade oglašivače da se jave, kreativce, da se jave na natječaj i da dobiju svoju Ideju X u Umagu. Hvala ti lijepo. Hvala. Toliko za ovaj put od Ideje X. Lijep pozdrav.